pojedinci i osobenim tim svim svojim aktivnostima različiti svoji, da smo uvijek i predstavnici nekog vremena, odnosno generacije koje pripadamo. U literaturi to se obično jedna generacija se zna brojiti vjerojatno unutar 20-30 godina. U kazalištu to brže ide, unutar 10 godina recimo se prepoznavaju različiti stilovi gdje se nekako brže ide kroz to, kao što se kazalište više se stvarno može poistovjetiti sa mijenjanjem mode i kaputa pisaljene. Ono što je bitno reći tu, da ponekad to sve što se dešava, promjene metode, promjene stila, glume, pisanja, umjetnosti, ja to podvlačim pod jednu božanstvenu rečenicu jednog pametnog čovjeka koji je bio kazališni kritičar, jedan od ponajboljih na tim našim prostorima. On se zove i zvao se Petar Brečić. I on je znao reći, jednom je rekao to, poslije to i napisao, kada se nešto dogodi u teatru, u filmu i umjetnosti, on kaže, dogodilo se prijekim nalogom duha vremena. To vidite to, dakle, vrijeme to samo odredi nešto i napravi. Dakle, nije sve u tvojim rukama. Znači, zeitgeist koji drma glumčevim tijelom i glasom. Znači, rekli ste da se glumačke mode mijenjaju brže od književnih.